Godine mijenjaju ljude. Izdaja pretvara ljubav u mržnju. Jedno od nas neće doživjeti kraj ove priče. Naše su prošlosti poput sjena. I koliko god se trudili pobjeći, zaboraviti, nemoguće. Sjena se uvijek lijepi uz nas. Možeš se pretvarati da si dobro, smijati se, čak i voljeti. Ali tvoj život nikada neće biti zaista tvoj, sve dok se te sjene ne rasvijetle. Dok se svi grijesi prošlosti ne razotkriju.